Mačevalački kamp u organizaciji kluba Dmitar Zvonimir iz Osijeka okupio je brojne sportaše od najmlađih kategorija do onih starijih, kao i one bez ili sa iskustvom. Prvenstveno sam došao radi društva, mislim uz mačevanje, naravno ovdje imam najbolje prijatelje. Organizacija je odlična, uvijek sam se veselio kampovima u Osijeku, kogod i detik drugi. Od uvijek me zanimalo mačevanje i htio sam naučiti nešto novo u životu. Koliko imaš sad godine, evo zašto tek sada onda? Pa ne znam, iskreno da vam kažem, imam 22 godine i eto, prva prilika. Prvi put sam vidio da je kamp organiziran u Osijeku. Treninge vode i treneri iz Zagrebačkog saveza, a poseban gost je Tomi Aleksandrovski iz Sjeverne Makedonije. Kao košarka visina ili tako. Znači, obzirom da je ovo mali sport, nije razvijen u regiji, i hoćemo da privučemo što više mladih kategorija, jeli od najmanje, od U10 pa na gore, da se ljude bave sportom. Kamp će trajati sve do subote kada će biti organiziran sparing turnir za sportaše od 21 do 60 godina. Gdje ćemo vidjeti gdje se mi to nalazimo, koliko smo napredovali, pa ćemo napraviti rašlambu stanja u nedjelju. Znači, to će nam biti svojevrsna smjernica kojim putem ići dalje i čeka nas nova sezona. Nadamo se puno bolja nego što su ove dvije zatvorene bile. Čeka nas državno prvenstvo i odlasci na prva natjecanja. A prvo natjecanje na kojemu će osječki borci nastupiti održat će se 25. rujna u Sjevernoj Makedoniji.